Evo koristim uvod u ovo moje izlaganje da vam sugeriram da možda kao potpredsjednik Sabora na sljedećoj sjednici Predsjedništva Sabora predložite da ovdje na ovim displejima uvijek na vrhu piše točka dnevnog reda o kojoj raspravljamo, jer kad građani slušaju o čemu govorimo čini mi se da nemaju blage veze zahvaljujem, koja je točka dnevnog reda, jer ovo mi sad sliči na predizbornu kampanju i čini mi se nekako mi miriši na nekakvu paniku zbog prijevremenih izbora, a mislim da Izvješće pučke pravobraniteljice za 2015. godinu o kome raspravljamo uistinu ne zaslužuje ovo što slušamo u raspravama. Što se tiče izvješća u ime Laburista stav je izrekao gospodin Pecnik u svojoj raspravi, a ja ću svojom raspravom pokušati aktualizirati samo jednu jedinu točku ovog izvješća i to točku 3.23 o kojoj se u ovom opširnom izvješću piše nažalost na jednoj nepunoj stranici A4, ali koja se tiče i koja muči gotovo 9.000 hrvatskih građana. Radi se naime o građanima koji imaju status zaštićenih najmoprimaca, a taj su status dobili temeljem Zakona o najmu stanova koji je donesen ne prije 3, ne prije 4, ne prije 2 godine, nego točno prije 20 godina, '96. kada im je tim zakonom ukinut dotadašnji status nositelja stanarskog prava i mislim da je te '96. godine, barem što se tiče kategorije ovih hrvatskih građana, počelo uskraćivanje njihovih ljudskih prava. Problem vezan za vlasništvo fizičkih osoba u kojem stanuju zaštićeni najmoprimci vrlo je kompleksan, oko toga ćemo se svi složiti, i da bi pravda uistinu bila zadovoljena svakome moramo omogućiti konzumaciju njegovih prava. Ovdje se ipak otvara jedno dodatno veliko pitanje, a to je da 3734 privatna stana po nekakvim procjenama Ministarstva graditeljstva u kojima živi približno 9.000 zaštićenih najmoprimaca želimo vratiti vlasnicima, ali nismo riješili status tih najmoprimca. Što su i koliko ti ljudi krivi i u ime koga i čijih odluka moraju danas ili za 5 godina, kako im se predlaže novim izmjenama Zakona o najmu stanova koji je upravo o javnoj raspravi, učiniti da postanu beskućnici. Zamjeram što u preporukama pravobraniteljice postoje samo 2 mjere po tom pitanju, a to je mjera Ministarstvu graditeljstva i prostornog uređenja da pripremi nacrt prijedloga Zakona o najmu stanova i uputi ga u zakonodavnu proceduru nakon provedene rasprave sa zainteresiranom javnošću, što je Ministarstvo graditeljstva evo ispoštovalo, ne zahvaljujući toliko preporuci pravobraniteljice koliko presudi Europskog suda za ljudska prava. I druga točka, druga preporuka Pravosudnoj akademiji da organizira edukaciju sudaca građanskih redovnih sudova o primjeni testa razmjernosti. Izuzetno mi je žao što u tim preporukama nije isto tako pisalo da Vlada mora poštivati Rezoluciju 1096 koju je Republika Hrvatska usvojila 2004. godine u kojoj je propisano da se oduzeta imovina bivšim vlasnicima ne vraća, nego ih država treba obeštetiti u vidu naknade. Žao mi je što u preporukama ne stoji isto tako da je Republika Hrvatska usvojila i Rezoluciju 1708 kojom je stanarsko pravo proglašeno imovinskim pravom i koju isto tako treba ispoštovati. Žao mi je što u preporukama isto tako ne piše da na Skupštini Ujedinjenih naroda 30.12.2010. godine
na kojoj je usvojen apel prema Vladi Republike Hrvatske da ispravi nepravdu načinjenu oduzimanjem prava zaštićenim najmoprimcima na otkup stana, te da im se omogući otkup stana pod istim uvjetima koje su ostvarili svi ostali imatelji stanarskog prava prenesenog iz bivše države. Dakle, ono što se tim zaštićenim najmoprimcima sprema ovakvim izmjenama zakona bit će nešto za što ćemo svi zajedno biti odgovorni i u izvješću ne za 2016. nego dakle novi prijedlog zakona o najmu stanova daje nekakav rok od 5 godina. Raspravljat ćemo sigurno puno dublje i puno studioznije o tome jer ćemo imati jednu novu kategoriju građana, a kao što sam spomenula radi se oko 9.000 njih u Hrvatskoj koji će ostati bez stanova. Nemojmo zaboraviti smetnut s uma, pogotovo vi koji se bavite i borite za zaštitu prava sudionika Domovinskog rata, da u ovih 9.000 zaštićenih najmoprimaca imamo više od 10% procjene hrvatskih branitelja. Dakle, oni jesu korisnici tih istih stanova. Nemojmo smetnuti sa uma da više od 10% ovih zaštićenih najmoprimaca čini skupina hrvatskih građana koji su socijalno najugroženiji. To je zaštita ljudskih prava i uistinu slušajući ove naše rasprave u Saboru kada govorimo o tome koliko su se ljudska prava unazadila ili koliko smo nazadovali u zaštiti ljudskih prava u 4 godine, vrlo je važno, a i mudro na kraju krajeva, da određene probleme koji se tiču zaštite ljudskih prava, odnosno zaštite prava svakog građanina u Republici Hrvatskoj, gledamo od onog trenutka kada je taj problem i nastao. Problem zaštićenih najmoprimaca nastao je i traje punih 20 godina. Zahvaljujući jednoj presudi Europskog suda za ljudska prava donosimo novi prijedlog zakona koji će se početi po najavama primjenjivati 1.1. sljedeće godine i ja uistinu koristim ovu priliku i izlaganje kolege Borića prije mene da već sada ozbiljno razmislimo o tome tko će nakon 1.1. biti kriv za sve te građane zaštićene najmoprimce kada budu ostali bez svojih stanova i kada im ne budemo kvalitetno i odgovorno obezbijedili i omogućili da konzumiraju svoje ustavno pravo, svoje građansko pravo, svoje ljudsko pravo, a to je pravo na dom. Zahvaljujem.